Omiljeno mjesto za kupanje u Slavonskom Brodu, Poloj svojom pješčanom plažom i raznim aktivnostima i ove je godine privuklo mnoge Brođane. Dok je u poslijepodnevnim satima najveća gužva, jutra su rezervirana za obitelji s malom djecom. Došli ste ovdje sa svojom cijelom obitelji na Poloje, evo kako vam se sviđa ovdje? Pa super, osvježavajuće, radi djece najbolje, osvježavajuće, imamo hlad ovdje kao što vidite. A vam se sviđa voda, ali se kupate dolje na plaži? Kupamo se stalno i super je voda. Topla je, ali osvježavajuće. Prekrasno je. Evo, u mladim danima nisam baš dolazila, ali sad s unucima mi je velika radost doći. I tako uživaju, dođemo na cijeli dan, napravimo sendviče, sokove, grickalice, zabavljamo se, dobro, malo su previsoke temperature, ne možemo baš dugo biti u vodi, moramo se čuvati. Namažemo se, ali ima hladovine bolje nego u kući. Fino je, dođemo malo ovamo da se rasladimo, onda kad su one najveće vrućine, onda se pokupimo i odemo doma. Jel? Tu smo s unukom, imamo šator, imamo hrane, imamo sokova i uživamo. Analiza službe za zdravstvenu ekologiju Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Brodsko-posavske županije pokazuje kako je voda na Poloju izvrsne kvalitete za kupanje, a evo što o tome kažu građani. Kako vam je plaža? Kako vam se sviđa? Voda je u redu. Plaža je u redu. Voda je u redu, kupate se? Voda je u redu, kupam se, naplivam se. Plaža je uređena, ima malo nekih nedostataka, ne znam, recimo onaj nakošen može pasti, ima ovdje eksera, ovdje to sam sakrio sa dekom i tako. Uživanje. Mi smo u plićaku, malo brčkamo se, špricamo na par minuta i van i onda opet malo u vodu i tako. Baš nam je to zadovoljstvo i djeca se vesele svaki put kad se odlučimo doći, baš su sretni. Fina je, voda je odlična, čak nije ni za ovaj nivo prljava. U hladovini je krasno, stvarno je sređeno, pokošeno, evo, ko ima vremena i mogućnosti nek dođe. Osim kupanja, posjetiteljima su u ponudi brojni sportski i zabavni sadržaj kao što je odbojka na pijesku, stolni tenis, šah, nogomet. A za one koji su došli boraviti u hladovini, mogu se opustiti u kafićima uz kavu ili sladoled. Ima i dodatnih sadržaja kafića, to sigurno uljepšava boravak ovdje. Mogreže da, pogotovo jer ima i sadržaj za djecu, isto znači koji ima djecu ima priliku i popit kavu i djeca se igra družiti. Ima tu i za odbojko, tako da stane super na metu. Znamo mi na vrata mu sidro, pa se malo usidrimo, je mali na pjesaka, tako, pa dobro je. Sve mi to isprobamo, čak i baka sjedne na ljuljački, proljuljam se s njima i tako. U kupanju i zabavi najviše znaju uživati oni najmlađi. Evo Šimune, reci me, kakva ti je voda ovdje, jel ti se sviđa? Sviđa mi se. Ovdje jedino da ima neko kupalište. A evo, jel ti se sviđa ovdje malo plaža, igrališta, dječja? Da. Evo, kako provodite ovdje dan? Pa, cijeli dan ćemo biti dobro nam. Kupate se stalno, jedete sladoled? Ne jedemo baš sladoled, ali pijemo i grickamo što smo ponijeli. Ako ste na godišnjem ili se želite raskladiti, Polo je odlično mjesto za druženje s obitelji i prijateljima. Yeah!